Glavica me razboljela od toge. Golub me je ostavi za navijek. Glavica me razboljela od toge. Golub me je ostavil za navijek. Nije mi volja novim svijetu živeti. Da ja nemam koga se i previjati. Nije mi volja novim svijetu živeti. Da ja nemam koga se i previjati. Ah, joj, meni ne brem si premisliti. Kaj mi golop neće listek pisati. Međimurska popevka najstariji je očuvani način pjevanja u Međimurju. Pjeva se neškolovanim glasom i iz prirodnog registra. Tu popevku prenosile su žene. Od žena svojih starijih su je i naučile. Vidio sam prekrasnih ljepota koje je naš čovjek, hrvatski čovjek, kroz svoju pjesmu, kroz ples, narodnu nošnju, običaj izrazio. Ali moram reći da sam u svemu tome možda jedno od najvećih svojih ljubavi osjetio za međimursku popjevku, koja za mene predstavlja svojevrstan fenomen, da na tako jednom malom prostoru je zapisano od strane prvenstveno Vinka Žganca i samog Međimurca, ali i ostalih melografa od Kuhača pa nadalje, tisuće i tisuće predivnih popjevki. I kada sam na svojim predavanjima želio prikazati tu ljepotu Hrvatske i bogatstvo jedne ovako malo zemlje i malog naroda, obavezno bih spomenuo evo i taj fenomen. Dugi niz godina bio sam i član prosudbene komisije Smotre folklora u Donjoj Dubravi i kroz to sam se susretao sa prekrasnim narodnim umjetnicima, folklornim skupinama, ali pojedincima. I tada sam prije dobrih broj godina sreo i našu Elizabetu Toplek, ili kako je mi svi zovemo, naša teta Liza. Dakle, jednog međimurskog slavuja s kojim sam se sprijateljio, tako da smo se, ta naša ljubav je, evo, trajala do samoga njezinog kraja. I kada je teta Liza snimala sa cinkušima i tim etno ansamblima u tom etno predstavljanju međimurske glazbe, s užitkom sam slušao taj CD, ali ja bi uvijek tetu Lizu slušao kao interpreta one prave, originalne međimurske popevke. Također je vrlo lijep uradak bio sa tamburašima Donje Dubrave, njezin CD, ali sam uvijek patio da tu nisu pravi, autentični, stari, nekadašnji međimurski instrumenti od bandista, pa do violine, cimbula i tako dalje. I na um je pala ideja da motiviram moje muzičare u ansamblu Lado, čiji sam bio umjetnički voditelj dugo godina, da napravimo jedan takav CD. I sad je taj prekrasan CD, Teta Liza i Lado, ostao dostupan generacijama koje će uvijek znati istinu kako treba izgledati i kako treba se čuti međimurska popevka. Stories.
postanji. Album Teta Liza i Tonček snimljen je 2009. leta. Leto dni kasnije nekje je Teta Liza snimila albuma s folklornim ansamblom Lado, Teta Liza i Lado. A v to vrijeme je Fisten Studio je snimal i gospon Božo Potočnik, doajen naše folklorne glazbe, vrstan aranžer, skladatelj, koji je jednog dneva preslušal toga CD-a i jako se pohvalno izrazil o tom CD-u. I to nam je jednostavno onda bil ukidač, zeleno svjetlo, kaj se te CD nominiral 2010. godine za najprestižnju diskografsku nagradu Porin. Ostalo je bilo povijest. Teta Liza je bila osoba koja je imponirala svojom jednostavnošću i svojom sigurnošću na sceni. Jednostavno ona dok je došla gori, to je bilo to. A najvažnije je to kad je ona držala do svojega Međimurja, držala je do te pesme i nigdor ne menjala nikaj na svojim pesmi. U fundusu Muzeja Međimurje Čakovec čuvamo nekoliko rukopisnih pjesmarica u kojima se nalaze svjetovne i sakralne pjesme. Možemo zapaziti nekoliko, ja bih rekao, skupina motiva, nekoliko, bolje rečeno, tematskih korpusa. Prvi je i možda i najvažniji je pejzažni, dakle, naš čovjek međimurski po pevkama izražava svoj jedan lirski odnos, jednu prisnost prema svojem zavičaju, a naravno tu onda u tom ciklusu posebno mjesto uzimaju i rijeke Mura i Drava, koje zapravo omeđuju Međimurje, pa je nije slučajno da je u prijašnjim latinskim tekstovima Međimurje bilo inzula, dakle otok, jeli, koje su okruživale Mura i Drava. Drugi ciklus nam može biti, recimo, nazovimo ga tako, pečalbarski ili štrekarski, dakle rat u tuđini. Međimurje je, znamo, gusto napučen kraj i već tamo koncem 19. stoljeća započeli su odlasci u tuđinu. U ono vrijeme, dakle prije prvoga rata, mnogi su i ostali u toj tuđini, kao što je u Australiji, recimo, i u Americi. U novije vrijeme su ti odlasci bili, zapravo rekao bih, bili su nekako tjedni migranti koji su se za vikend često vraćali doma, ali jedni i drugi su ostavili, jeli, i opjevali i prenosili pjesme u kojima se izražava jedna nostalgija prema svojem zavičaju, jedna ljubav prema zavičaju. Dakle, onda možemo govoriti i o, recimo, još jednoj stvarnosti koja je početkom stoljeća obilježila zapravo ne samo Međimurje, nego i svijet, a to je Prvi svjetski rat. Dakle, ratne pjesme, taj ciklus ratnih pjesama je i snažan i brojem bogat, jer su ljudi suočeni sa tom dramatskom stvarnošću, tom tragedijom tamo negdje na Karpatima, jeli, propjevali i govorili svoje bolne, iskazivali svoje bolne i intimne osjećaje. Jeli, naravno, najopsežniji ciklus bi bile, kao što je i u drugim krajevima, ljubavne popjevke, u kojima, dakle,
naš narodni stvaralac izražava svoju čežnju ljubavnu, svoje osjećaje jeli, prema voljenoj osobi i pritom najčešće se izražava pojmovima iz biljnog i životinskog svijeta. Pa mi znamo da popevko klinče stoji pod oblokom, ne, na njega gledi ružica s črnim okom. Ne. Površno je mišljenje, naravno i neutemeljeno, da je međimurska narodna popjevka nostalgična, baladična, tužna i tako dalje. To opovrgava jedan respektabilan, bih rekao, ciklus šaljivih pjesama, šaljivih i podrugljivih pjesama. Te pjesme nisu nikada i nikako samo zabavljačke, da se recimo na jedan duhovit način recimo nećemo pjeva. One zapravo izražavaju stav našega čovjeka o Međimurju, pa ja bih rekao i određenu kritiku određenih moralnih odstupanja od kodeksa koje je određena sredina u Međimurju ima. Evo nam primjera, recimo, kaj se pripetilo, kaj se dogodilo, jeli, gdje je jedna, dakle, puca htjela meti dva dečka, ne samo jednoga, pa onda je normalno da je onda i narodni pjevač osjetio potrebu da je čak i imenuje. Dakle, ona je Novak Treza. Također možemo spomenuti i jedan motivski ciklus, to su prigodne popjevke, dakle one, kao što i sama riječ govori, koje se pjevaju u određenim prigodama, za razni svetki, za raznih poslova, običaja recimo, ne, recimo svatovi, ne, slaviček sa ženi, recimo imamo primjer i tako dalje. Dakle, to bismo mogli reći da je to tih nekoliko najvažnijih tih skupina motiva, a još naravno ima i niz manje prisutnih motiva u popjevi, koji zajedno se svjedoče u izuzetnom tematsko-motivskom bogatstvu međimurske popjevke. Kada već otrdnu jesen, listje podne zrijeva, već ne čuješ nigde ptića, de milo popjeva. Već ne čuješ nigde ptića, de milo popjeva. Na sestru ne, nekak tužen, oblik se obrne, kak da se već nikdor leto, toplo ne povrne. Kak da se već nikdor leto, toplo ne povrne. 71. leta dobili smo poziv sloga da bude osnovana prva međimurska popjevka v Nedelišću. Nastupali su samo Nedelišće i Dobrava i onda su v slogi zebrali mene, Ivana Brljak i Boricu Strbat, kaj pajamo popjevat. A ja sam jela čast, kaj sam popjevala prva. Nastupali smo vuni v dvorištu, bilo je oko 600 ljudi. Ivan je čak dobil i drugu nagradu, madraca od hrosta, jer su bile kao nagrade. Popjevali smo bez muzike, solo. Dok popjevam, dok čujem međimursku pesmu, jako sam vesela, jako srećna i baš mi ono srce zaigra od veselja. 1975. godine popevke su bile održane u čast doktoru akademiku Vinku Žgancu povodom njegovom 85. rođendana. Nakon tih popevke održan je okrugli stol na kojem je dogovoreno da nadalje popevke budu ne natjecateljskog karaktera, nego smotra. Po tom sistemu popevke su se održavale sve do kraja 80. godina, kada je entuzijazam nešto splasnuo i nakratko se prekinuo rat međimurske popevke, ali je već nakon Domovinskog rata ponovno se budi entuzijazam za popevke i u suradnji sa zajednicom kulturno-umjetničkih udruga Međimurske županije dogovoreno je da se održe dvije predsmotre i nadalje se one održavaju svake godine sve do danas. Interes za popevke raste i u Republici Mađarskoj, pa se tako osniva i predsmotra za pomorske Hrvate. Da bi zaokružili cjelokupno životno stvaranje,
U Ivanovcu se održava pesmarica naših mamica za izvođače iznad 50 godina starosti, a u Svetom Martinu na Muri dječje smotra međimurskih popevki. 2013. godine Ministarstvo kulture prepoznalo je rad na očuvanju međimurske popevke i uvrstilo međimurske popevke na listu nematerijalnog kulturnog dobra Republike Hrvatske. Sopran sam si drago našao, već moram biti, već moram biti, već moram biti u vojnicu. Komu bom si drago stavil, komu bom si drago stavil, da mi očuva dok se ja vrne, dok se ja vrne iz vojnice. Stavil bom si svom pajdašu, stavil bom si svom pajdašu, da mi očuva dok se ja vrnem iz vojnice. Ja se vraćam iz vojnice, ja se vraćam iz vojnice, što je to to što međimursku pjesmu čini pjesmom, odnosno što tu melodiju čini jedinstvenom? To što je sačuvala veliki dio arhaičnosti u sebi, a tu arhaiku zapravo stvara taj jedan cjelostepeni odnos unutar melodike. Nema polustepena. Mi bi to rekli, ili Bela Bartok bi to rekao, u Mađarskoj to čitaš u slavenskovim observacijama kako je i on kad je studirao u Pešti pa je čuo pentatonika. To je to nešto, cjelostepeni, pet tonova između kojih nema polustepena, a jedinstveno zvuči. Naravno da je slavenski osjetio kao Međimurec, kao Čakovčanac, naravno student svog profesora je slušao, zapisivao ovo i ono, ali on je nosio sa sobom svoj onaj melos ili zov, bi mi to rekli, prirodni zov u kome je stasao, slušao majčine napjeve, slušao okolinu i tako dalje. I slavenski, kao i svaki ko voli glazbu i ko glazbi pristupa srcem. I tu se naiđe na bezbroj napjeva koje je dr. Žganec u svojim knjigama i postavio kao nešto što je fundament na kome se gradi. Danas, ako gledamo s današnjeg aspekta, to već nije čista pentatonika. Ima tu već utjecaja diatonskih, ljestvica, dura, mola, polustepena, ali ima i nešto što je isto tako sačuvano dugo u Međimurju, to je utjecaj starih modusa. Stari modusi su ili starocrkvene ljestvice, ili govorili su različite načine su davali tim diatonskim ljestvicama koje nisu dur, nisu mol, ali negdje drugačije su ugrađene. Mi imamo na području Međimurja bezbroj napjeva koji su upravo to, u dorskom načinu zvuče. Dakle, prisutnost ne samo pentatonike kao cjelostepenog zvuka u kome ima kod nas upravo taj jedan osjet
to je slavenski nazvao jednim svojim imenom u odnosu na Belu Bartuka kojega sam vam ranije spomenula. On je to rekao, to je slavenska mala terca, mol, molsko ozvučenje, tugaljivo ozvučenje. A to zapravo i nosi jedna vrsta pentatonike koja je građena kao da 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 da. U tom napjevu tu su stvarene u tom jednom, rekla bi, u toj potki glazbenoj su nastali napjevi kao takvi. To je naš, dok je Bela Bartok govorio o jednoj kao pentatonici koja je hipopentatonika. Ta ta da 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 da. Inače poznajemo i drugu vrstu pentatonike koja se oslanja na dursku, pa je tu na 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 na. Durski, velika terca prisutna. One stvaraju jedan malo, rekla bih, već draži, vedriji ugođaj, dok su ove druge tugaljive i tako. Kada govorimo o starim modusima, oni su isto tako jako puno, rekla sam već, dorski način je vrlo prisutan, ali ima čak i frigijskog, ima i miksolidijskog načina. Ja ću odmah školski, bila sam profesorca, meni nije problem otpjevati dil dil duda, dil dil duda, zletine cigani. To je miksolidijski način u kome se osjeća, neki ga muzikolozi ili muzičari zovu durska ljestvica sa smanjenom septimom, ali o tom potom. Ali mi ga imamo, u našim napjevima se on nalazi kao takav ili Grace belli preko Balatina, dorski način. Ali stručnjak mora znati temelje na kojima počiva međimurska narodna pjesma da bi znao usmjeriti pjevača i reći mu nemoj sklizat na melodiji, onda dotičeš i neke susjedne tonove u kojima ulaziš na polustepen. To više nije pentatonika, ne dodaj mu to, ostani ovdje. Dakle, to sam ja doživjela kod doktora Žganca kad mi je rekao ne, uđi u ton, sačuvaj ton. Nemoj dati da te ponese, pazi na osnovni kostur melodike kao takve. I neka to naši stručnjaci, naši mladi profesori glazbe koji pomažu, koji djeluju unutar, neka se ne boje, neka vole međimursku pjesmu i neka traže, idu u korak s vremenom, naravno, i durske, i vedre, ali i taj dorski način, neka ne zaborave pentatoniku i neka se potrude malo da to dulje, što dulje ostane. Rijetki su krajevi podneblja koji su toliko saživjeli i očuvali svoju kulturnu baštinu kao Međimurje u svojoj međimurskoj popevki. Prekrasne melodije, jedinstvene i prepoznatljive, te prekrasne melodije su prepoznate i izrazito puno se izvode, što je meni izrazito i što me raduje. I dali su našem podneblju izvornost i originalnost koja osobno, vjerujem, prožima živote svih nas koji smo rođeni ovdje. В глубину
drugi od na te trga. U Institutu za etnologiju i folkloristiku nekoliko je istraživača i sakupljača međimurske popevke, a ja bih započela od Vinka Žganca, koji je ujedno i utemeljitelj instituta, koji se je 1948. kad je utemeljen zvao Zavod za istraživanje folklora. Žganec je pohranio, dakle on je prikupljao, ali je i obrađivao, pa čak je i obrađivao za komponiranje, odnosno za zborsko pjevanje međimursku popevku. Tu su svakako i radovi, odnosno građa drugih etnomuzikologa, kao što je Jerko Bezić, prije njega Bonifačić Rožin, pa onda čak i izvan Međimurja dvoje istraživača na području Pomorja, Ernest Eperjezi i iz Legrada učiteljica Marija Bango. Tu je svakako i rad Ivana Ivančana starijeg, koji je također pohranjen u IF-u. Što se tiče same građe, koja je ogromna, ja bih ipak nekako podijelila na dvije glavne podgrupe. Jedna su stariji napjevi i noviji napjevi. Stariji su zasigurno oni koji su se pjevali u kolu, primjerice danas još uvijek aktualno međimursko kolo, kotoripsko kolo, koje nije samo kotoripsko, ali je u Kotoribi najdulje zadržano, dakle kolo iz Donjeg Međimurja. Zatim napjevi koji su vezani uz poljoprivredne i stočarske radove i svakako uspavanke, a ponajviše čak i ophodni napjevi, znači koji su se pjevali u ophodu, čestitarskom ophodu uz određene godišnje blagdane. Što se tiče same izvedbe tih napjeva, može se primijetiti da su obrađivani od kraja 19. stoljeća, a napose u 20. stoljeću, pa sve do danas, u nekoliko glavnih žanrova. Prije svega u klasičnoj glazbi, zatim u folklornoj glazbi, u zabavnoj i pop glazbi, na jazz sceni, tu je etno glazba i do najnovije autorske glazbe. Naime, velik je broj pojedinaca, autora, skladatelja koji se nadahnu međimurskom popevkom. Međimurska popevka zapravo živi i danas kroz autorsko pismo, kao i nekada, samo što mnogima ne znamo iz povijesti ime. I to su ljudi koji, dakle, osmišljavaju tu, ajmo reći, novu međimursku popevku kroz vokalno-instrumentalnu ili instrumentalnu obradu. Popevka je naše veliko kulturno bogatstvo kojim se moramo svi ponositi. Osim naravno glazbenog i književnog i opće tradicijskog tog bogatstva, meni je najvrijednija ta emotivna strana i taj uđaj koji nam ona stvara. Taj osjećaj, taj zvuk davnina, starine, tog slavenstva. Meni je najviše zazvučilo ovako u tom ambientalnom okruženju, sa saksofonom, lečnom gitarom, koji su onako više svjetski, suvremeni instrumenti, znači nisu narodni, nisu etno, pa na taj način se stvara jedan nov, onako, jedan novi zvuk koji je mogao biti zanimljiv ljudima širom svijeta. Thank you.
Kroz povijest se međimurska popevka izvodila a cappella, dakle bez glazbene pratnje. U 20. stoljeću događa se velika promjena i ona se počinje izvoditi uz pratnju tamburaških i limenih sastava ili uz pratnju pojedinih instrumenata poput violina ili cimbala. Sudeći zvizi te dohajali, lepe pesmice su si popevali. Zginulo je srce majki povoljno dete, nega doma med soldate diše. Međimurska popevka jedna je od 15 zaštićenih nematerijalnih kulturnih dobara s područja Međimurja. Kao takva, svoje će mjesto naći u Muzeju nematerijalne baštine Riznici Međimurja. S ponosom ćemo je predstaviti kao jedno od 3 kulturnih dobara upisano na reprezentativnu listu nematerijalne baštine čovječanstva UNESCO-a. Thank you.